Kako tvoj Bog te upućuje u svu istinu? Da li ti samo objasni što je istina ili hoda s tobom? Tako i Duh Sveti. Upućivati u svu istinu znači da želi hodati s tobom, da želi biti dio tvoga života. A na koji način i što on čini dok hoda s nama? Tu dalje Isus kaže. Jer neće govoriti samo od sebe, nego će govoriti što čuje i navješćivat će vam ono što dolazi. Dok Duh Sveti hoda s tobom, on ti govori o onome što dolazi, onome što je ispred tebe. Ali ne samo to, nego govori o onome što čuje. Tu sada dolazimo do onog najljepšega. Svaki put kada Duh Sveti dolazi u tvoj život, kada ti govori, kada te upućuje, u stvari ti donosi ono Božje. Kaže dalje Isus, on će mene proslavljati jer će od mojega uzimati i navješćivati vama. Pogledajte ovo sad šta se događa. Znači, Duh Sveti uzima od onog Isusovog najljepšeg što ima. A što je najljepše što Isus ima? Gdje se krije to najljepše Isusovo? Krije se u njegovom presvetom srcu. I Duh Sveti što radi? On kao da ovako uzme iz središta Isusova srca ono najljepše što Isus ima i daje tebi. I svaki put iznova vraća se u njegovo presveto srce i uzima iz toga srca i daje tebi. I tako te upućuje, tako te uvodi polako. Tako svakoga dana radi s tobom. Ti si toliko vrijedna i toliko vrijedan Bogu da on želi uzeti ono najljepše iz srca Isusova da da tebi. Je li vjerujemo to? Jel vjeruješ ti to da si toliko vrijedan i toliko vrijedna da Duh Sveti želi uzeti ono najljepše iz srca Isusova da bi dao tebi, da bi te uvodio u svu istinu polako? Jer to moramo povjerovati. Ako to ne povjerujemo, ne možemo živjeti. Nemoguće je. A ko je stavio, ko je oblikovao, ko je rodio ono najljepše u srcu Isusovu? To je naš nebeski Otac. Sve što ima Otac moj. Znači, Otac kada je rađao, sve je dao Sinu.